Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Ostanite s nama, evo što donosimo. Prigodnim programom pod nazivom Žrtva Borova naselja za domovinu nastavljeno obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. A nakon polaganja vijenaca pod ostataka Borovo Komerca i mise zadušnice, program sjećanja tradicionalno je nastavljen u Borovu na obali Dunava, a potom i kod spomen obilježja kod farme Lovas. Odavanje počasti vukovarskim braniteljima i civilima ubijenim tijekom opsade i nakon okupacije grada 1991. nastavlja se i sutra, 20. studenog. Odat će se počast žrtvama Veleprometa i Ovčare. Prigodnim programom pod nazivom Žrtva Borova naselja za domovinu u Vukovaru je obilježena 32. obljetnica stradanja hrvatskih branitelja i civila ove vukovarske gradske četvrti. Prigodan program održan je podno ostataka Borovo Komerca, gdje je tijekom domovinskog rata bio smješten izdvojeni dio Vukovarske ratne bolnice u kojem su se nalazili ranjenici, ali i civili. Prema podacima vukovarskih stradalničkih udruga, u trenutku okupacije 19. studenog 1991. u bolnici i skloništu u Borovo Komercu bilo je oko 1000 civila i ranjenika, a nakon okupacije počinjeni su stravični i, nažalost, široj javnosti i danas nepoznati zločini. Mnogi preživjeli prošli su torturu srpskih logora. Obitelji 51 osobe posljednji puta viđene nakon okupacije Borova naselja i danas se pitaju gdje su njihove kosti. I danas, 32 godine poslije, mnoga pitanja nemaju odgovore, jer ovdje su narušena ljudska prava, pogaženo čovjekovo dostojanstvo, počinjen zločin. Mi smo tamo bili kod obučare, u onom krugu tvornice. Ja sam inače bio na domu tehnike. Tu sam bio na položaju. I onda svi smo morali doći ovdje. I povlačili smo se prema naređenju zapovjedništva obrane Borova naselja, povlačili smo se u obučaru, kao da budemo svi na okupu. Boško je sa skupinom suboraca u želji da spasi ranjenike iz gorućeg Borovo Komerca upao u zamku neprijatelja. I tada započinje njegova golgota. Mene su osobno doveli tu do ulaza, skinuli su me gologa, pretresli, nisu našli što su trebali. Kad sam tražio da mi vrate vozačku ili osobno, ne znam, nije, rekli sam da mi više neće trebati. Kao što su uz mučenje i torture rekli mnogima kada su ih izdvajali i odvodili u logore. Mnogima se ovdje gubi svaki trak. Danas sam došao odati počast svim poginulim i nestalima iz Borova naselja, kao i mojim suborcima. I došao sam obići mjesto gdje je zadnji put viđen naš Mirabil Matičić, nestali vinkovački branitelj Borova naselja. Još uvijek ne znamo ništa za njega, još uvijek nemamo niti jednu pouzdanu informaciju gdje je on završio. Još uvijek se vodi kao nestao. Jednako kao i Jelena i Tomislav, koje njihove majke neumorno traže, a ovdje su viđeni posljednji put. U Borovu selu je viđena i tu je se gubi trak. Gdje je dalje, da li je Dunav ili je odvedena satalija, nemam pouzdane informacije. Informacije je svakakvi, ali nemam točne informacije. Tapkamo u mjestu, 32 godine. Tražim sina Tomislava, on je 1991. godine bio u Komercu. Ono što ja kažem, više ga tražim nego što je on imao godine. On imao 21 godinu, a evo ja ga tražim 32 godine. I Dalibor, koji je na 32. obljetnicu žrtve Borova naselja došao iz Varaždina, ne zna gdje mu je otac. Ležao je tu u Borovu Komercu kao ranjenik. To je posljednja informacija s kojom je krenuo u potragu za istinom i željom da ga pronađe.
Posljednje se sjećam njegovog odlaska. Kad je odlazio, mene je držao za ruku, brata je nosio na naručju i trebao se vratiti za dva tjedna. Nažalost, nismo ga nikad više vidjeli. Imao sam 10 godina. 10 godina, brat je imao 7 i vrlo brzo, znači u tom trenutku smo odrasli i neke druge stvari životne shvatili, nažalost. Ovdje je bio pokolj, to znate sami. Odvedeni su i vojnim vozilima u bolnicu, do koje bolnice su stigli, ali u Srbiji uglavnom. Ima oni koji su i tamo odvedeni, ali im se gubi svaki trag, još i nema. Tijekom 3 mjeseca opsade u ovoj vukovarskoj četvrti poginulo je 176 civila i branitelja. Iz Borova Komerca, ja mislim da još 52 fali, baš odavdje iz ovog Komerca. Dok smo živi, tražit ćemo ih, a za nadu, nada zadnja umire. Nažalost, u Srbiji je ta politika od 91. sakrivanja, prikrivanja, činjenica, istina i dokaza, nažalost i negiranja i logora i zločina i genocida, ako hoćete. Jer kako pojasniti da se sudbina nestalih ne zna više od 3 desetljeća unatoč molbama i traženjima i pitanjima? Apelirati na njih možemo, moramo zbog svojih sugrađana, ali od njih očekivati od ove garniture nekakav iskorak, nažalost, volio bih da je drugačije, ali već godinama tome nije tako u Srbiji. No hrvatska vlast, kako se čulo, neće odustati, apelirat će i tražiti svakog nestalog sve dok se ne pronađe i posljednja osoba. Nažalost, mi još uvijek tragamo za 1801 hrvatskim čovjekom, hrvatskim braniteljem, gotovo 500 njih je iz ove županije i ova vlada i Ministarstvo hrvatskih branitelja neće stati ni trenutka dok posljednji hrvatski čovjek, dok posljednji hrvatski branitelj ne bude vraćen svojoj obitelji. Jer to je sveta dužnost i najmanje što se može učiniti, a to je ne odustati nikada u potrazi za istinom i pravdom. I nakon što svi odu i sve utihne, ostajemo samo ti i ja. I nada da ćemo ih sve jednom pronaći. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božjemu. Brojna izaslanstva, uspomen na žrtvu Borova naselja, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odala su im dužno poštovanje. Nakon završetka komemorativnog programa formirana je kolona sjećanja koja se, predvođena stjegonošama, uputila do župne crkve Gospe Fatimske. Ovdje u crkvi Gospe Fatimske služena je sveta misa zadužnica i zazvana Božja milost. Ožiljci su duboki i 32 godine poslije nisu zacijelili, jer za njih nedostaje lijeka, istine, pravde, isprike. A nakon polaganja vijenaca podnos ostataka Borovo Komerca i mise zadušnice, program sjećanja tradicionalno je nastavljen u Borovu na obali Dunava, gdje je spuštanjem vijenca i ruža u rijeku odana počast svim žrtvama koje su nakon sloma obrane Vukovara i Borova naselja zarobljene, dovedene u tadašnje Borovo selo, ubijene i bačene u Dunav. Nakon molitve sudionici obilježavanja zaputili su se i do spomen obilježja kod farme Lovas, još jednog stratišta vukovarskih branitelja i civila nakon okupacije grada. Današnji dio programa obilježavanja vukovarske tragedije 91. završio je paljenjem svijeća pod nos spomenika osobama nestalim u Domovinskom ratu u Borovu naselju. Danas mirni Dunav, protičući Borovom više od 30 godina, krije veliku i strašnu tajnu koja se ne može izbrisati iz sjećanja Vukovaraca. Na obali gdje se sada čuje blagi šum vode, ne tako davno u mraku, strahu i muku nestali su brojni životi. Životi Vukovaraca dovedenih iz ravnjenog grada i njegove posljednje pale četvrti, Borovog naselja.
Među njima je, vjeruje Anka, i njen otac, čije kosti do današnjeg dana nije pronašla. Zajedno su zarobljeni, no sudbina je za nju imala drugačije planove. Neki treći valjda dan su nas, drugi, treći dan su nas pustili, išli smo dalje, Novi Sad, Bosanski Brod, Zagreb. Ja sam osobno sa grupom koja je uspjela izići, koja je imala tu sreću da iziđe 25.11. došla u Zagreb, znači a 19. smo zarobljeni. Borovska obala Dunava prije 32 godine bila je poprište egzekucija. Postala je mjesto prešućenih i skrivenih žrtava, mjesto nebrojenih poslanih apela. Molimo i za savjest svih onih koji znaju, a puno ih je koji ovdje blizu ovoga mjesta znaju što se dogodilo. Molimo da im proradi savjest i da kažu obiteljima da nam pomognu pronaći naše najmilije, ali i da pomognu svojim budućim generacijama i ne ostavljaju im taj teret tog zla na njihovim ramenima. Svjedočenjem protiv zaborava, građani su danas ponovno izronili bolnu tajnu koju Dunav nosi. Priče obitelji koje traže pravdu, članovi zajednice koji dijele svoje sjećanje, sve to postalo, nažalost, sastavni dio vukovarske tragedije. Dunav ne samo da nosi tajnu, već je postao sjećanje koje živi u srcima onih koji ne dopuštaju da prošlost utihne. Ovo su najteži, najtužniji dani za građane grada Vukovara, ali ja bih rekao i za cijelu Slavoniju i Hrvatsku. I hrvatski narod je jučer pokazao prije svega da je žrtva Vukovara iznad svakoga pojedinca i u nikad većem broju sa pijetetom, u zajedništvu, jedinstvu, molitvi i tišini odali su počast žrtvama Vukovara, ali i pokazali da je Vukovar u genetskom kodu hrvatskoga naroda. Posebna pažnja bila je posvećena i žrtvama masovne grobnice na farmi Lovas, koja je otkrivena prije 22 godine. Sjećanje na izgubljene živote obnovljeno je kroz tišinu i dostojanstvo u trenucima kada su upaljene svijeće položene na toj zemlji. Zemlji u kojoj su žrtve pokapane zajedno s ostacima uginule stoke i gnojivom. Zemlji koja svjedoči o nečovječnosti i okrutnosti, ali i mučnoj tragediji vukovarskog naroda. Nakon okupljanja kod spomen obilježja na farmi Lovas, kolona se kretala prema Borovu naselju, gdje su svijeće upaljene i vijenci položeni i podnos spomen obilježja osobama nestalim u Domovinskom ratu. Među okupljenjima je i Kata Lozančić, sestra heroja Strpinske ceste Marka Babića, koja još uvijek traga za posmrtnim ostacima svojih roditelja. Toliko lažnih informacija, toliko često kolaju priče da su ubijeni kao što i jesu ubijeni u Trpinji, mučeni. Govore da su ih bacili u Bobotski kanal. Tamo je lanjske godine otkopana ona na onome mrcilištu, smetlištu, velika jama. Našli smo tijela, jednu grupu ljudi, ali to su ljudi iz Stenje. Ali nama iz Borova naselja još dvije grupe fale. I za sve njih danas su zapaljene svijeće. Svijeće čiji svake plamen ima svoju priču, svoj trag gubitka i boli. Boli koja se nekoliko puta množi, kažu obitelji nestalih, kada krvnike gledaju slobodne u svom susjedstvu. To je Boro Krstić koji je izveo mojeg supruga iz barake i on ga je predao, ali ne zna kome ga je predao. Tako on izjavljuje da ne zna kome. On ga nije sigurno ubio jer se brzo vratio u sobu iz kojeg ga je izveo, ali mora znati kome ga je predao. I ja mislim da je on kriv isto što je to napravio i što čuti, kao i onaj kome ga je predao. Kobne 1991. godine nestao je i Ante Korač. Po saznanju unuka Igora, Ante je odveden s Akademije Jakubovac preko Ovčare u selo Negoslavce, gdje su ga u nekadašnjem podrumu općine zatočili i mučili pripadnici tadašnje milicije. Oni su se sastojali od mahom lokalaca, lokalnih Srba i tamo je mučen nekih 5 do 6 dana. Po mojim informacijama je otud mu se gubi svaki trag. Znači, u tom podrumu ga je vidjela naša susjeda koja je preživjela tamo, bila je mučena i silovana.
međutim uspjela je, Bogu hvala, preživjeti to sve i ona nam je prenijela informaciju da ga je tamo vidjela zadnja i gdje je bio, znači, vezan bodljikavom žicom. I dan danas kosti Ante Korača nisu pronađene, kao i kosti još 374 osobe s područja Vukovara. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava osvrnuo se danas i na jučerašnju 25. kolonu sjećanja, koja je po procjeni gradskih vlasti okupila 150.000 sudionika, istaknuvši da vjeruje da je ova do sada najbrojnija kolona vratila dignitet hrvatskim braniteljima, zahvalio je svima koji su došli u Vukovar i na dostojanstven način odali počast vukovarskim žrtvama. Mogu samo zahvaliti naravno svim ljudima koji su nam se pridružili u koloni sjećanja. Jer smo imali najmasovniju kolonu, to je definitivno. Hvala im na dostojanstvenom hodu ulicama grada Vukovara i okupljanju zbog onih zbog kojih jesmo i danas ovdje i sutra ćemo biti na Veleprometu Ovčari, ali i juče u najmasovnijem okupljanju hrvatskog naroda i hrvatskih građana. I drago mi je, evo, da smo, nadam se, sa jučerašnjom kolonom vratili dignitet svim hrvatskim braniteljima i Vukovara i Hrvatske, bez obzira na pripadnost kojoj postrojbi, i nadam se da smo svima poslali poruku da te vrijednosti, te ljude prije svega, a onda i vrijednosti moramo čuvati i od zaborava, a kamoli od omalovažavanja njihove žrtve i davanja sebe, svojih dijelova tijela u obrani Vukovara i Hrvatske. A odavanje počasti vukovarskim braniteljima i civilima ubijenim tijekom opsade i nakon okupacije grada 1991. nastavlja se i sutra 20. studenog. Datum je to koji se u povjesnici Domovinskog rata i tragedije Vukovara veže za jedan od najužasnijih zločina, masakr na Ovčari. Toga dana počast se odaje i žrtvama ništa manje strašnog Veleprometa, čiji su hangari 1991. također postali sinonim za patnju, mučenje i smrt. U prostorima ovog nekadašnjeg koncentracijskog logora komemorativni program započinje u 9 sati polaganjem vijenaca, nakon čega će biti služena misa zadušnica. Nakon Veleprometa u 10 sati i 30 minuta bit će upriličen prigodni program na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, nakon kojeg će članovi udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja povesti 16. mimohod pod nazivom Vi ste naš ponos, mi smo vaša snaga prema Ovčari, gdje će u 13 sati biti održan komemorativni program Ovčara vječna rana. I na kraju dnevnika podsjetnik na vijesti dana. Prigodnim programom pod nazivom Žrtva Borova naselja za domovinu nastavljeno obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. A nakon polaganja vijenaca podno ostataka Borovo Komerca i mise zadušnice, program sjećanja tradicionalno je nastavljen u Borovu na obali Dunava, a potom i kod spomen obilježja kod farme Lovas. Odavanje počasti vukovarskim braniteljima i civilima ubijenim tijekom opsade i nakon okupacije grada 1991. nastavlja se i sutra, 20. studenog. Odat će se počast žrtvama Veleprometa i Ovčare. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.